stručnjaci, kada vještaci koji znaju što su eksplozivi, kažu da eksploziva je bilo, ne eksploziva nije bilo. Ovo sada, kada moji kolege političari, koji o tome znaju koliko i ja ili manje, lupetaju, jer bolje riječi nema, samo uzbunjuje javnost. I zato ovdje moram stati, dok ne dobijemo rezultate kriminalističkog istraživanja, na čelu kojeg stoji Državno odvjetništvo Republike Hrvatske, koje bi trebalo napokon dati informaciju javnosti što se tamo točno dogodilo. I ako je točno ovo što je izjavljeno da eksploziva nije bilo, a nas se danima uvjeravalo da je, e onda ulazimo u sferu koju ja doista više ne znam kako bih nazvao. Gospodine, kad bi vaše eksploziva nije bilo, centar Ivan Vučetić, dakle imamo informacije dakle, da nisu pronašli eksploziv, možemo li mi onda tu napravu, tom dronu, nazivati uopće bombom? Opet, pitate me nešto što bi vam trebao odgovoriti vještak. Ja to nisam. Dakle, moraju iz Centra za kriminalistička vještačenja reći je li to bila bomba ili nije. Oni to moraju reći. Ne ja ili bilo tko drugi ko se u to ne razumije. Došlo je vrijeme da napokon o ovoj temi govore ljudi koji nešto o tome doista i znaju.